Evo ovakav lijepi uvod nismo očekivali, hvala Cvjetanki. Naravno, ovo sve što ste do sada čuli, dakle i ono što ćemo mi pokušati dotaknuti iz neke svoje agencijske perspektive, vjerujem da će biti samo još jedan kotačić koji će na neki način upotpuniti ne samo sliku svog ovog truda, mara, zalaganja koje je bilo prisutno prije svega u 10. gimnaziji u Aquilonisu kao partneru, a evo nadam se da smo i mi onoliko koliko smo mogle i znale doprinijele da projekt u nekim svojim segmentima, prije svega ono što se dotiče stručnog usavršavanja, ja ću reći i učitelja i nastavnika, poslije ću možda malo više reći o tome zašto i učitelja, iako je ovaj projekt prije svega bio namijenjen, dakle, mladim ljudima, srednjoškolcima i nositelj, dakle, svih aktivnosti bili su srednjoškolski nastavnici. Ja pozdravljam sve u ime Agencije za odgoj i obrazovanje i svoje ravnateljice, gospođe Jadranke Žaković-Pečenković. I evo, na početku možda riječ dvije, iako među vama jako, jako puno poznatih lica iz kojekakvih doticaja vezanih za čitanje, poticanje čitanja i vaš neposredni odgojno-obrazovni rad, ali riječ dvije, dakle, o Agenciji za odgoj i obrazovanje. Dobar dan i od mene. Dakle, moje ime je Martina Šturm. Više sam savjetnica za engleski jezik u Agenciji za odgoj i obrazovanje. Nekako mi se činilo da bi možda, s obzirom da je Agencija za odgoj i obrazovanje partner u ovom projektu 10. gimnaziji, nekoliko riječi o ulozi Agencije u odgojno-obrazovnom sustavu. Dakle, Agencija je javna ustanova čija je glavna djelatnost i cilj unapređivanje, praćenje i vrednovanje cjelokupnog odgojno-obrazovnog sustava. U ovom slučaju govorimo o pretercijarnom sustavu obrazovanja, dakle od predškolske dobi do završetka srednjoškolskog obrazovanja. Na ovom slajdu su navedene neke od aktivnosti, kažem neke jer zaista pokrivamo cijeli sustav, pa sam nekako izdvojila najvažnije što agenciju čini vidljivom. Stručno usavršavanje odgojno-obrazovnih radnika od predškolske razine, dakle od odgojitelja u dječjim vrtićima, preko učitelja u osnovnim školama, nastavnika u srednjim školama, ravnatelja te stručnih suradnika. Stručno usavršavanje se odvija na dva načina, rekla bih, dakle organizacijom viših savjetnika na međužupanijskoj i državnoj razini, te putem mreže županijskih stručnih voditelja koji su zapravo naša desna ruka u provođenju diseminaciji stručnog usavršavanja i unapređenja rada učitelja i nastavnika. Drugi segment važan našeg posla je organizacija i provedba stručnih ispita, dakle pripremamo pripravnike koji ulaze u odgojno-obrazovni sustav za uspješan rad i kao prvu stepenicu u njihovom profesionalnom razvoju da što lakše i bezbolnije polože stručni ispit i time postanu punopravni članovi odgojne zajednice, recimo to tako. Još jedan od važnih poslova Agencije za odgoj i obrazovanje i viših savjetnika je provođenje postupka stručnog napredovanja u viša zvanja. Dakle, prepoznati, marljivi, vrijedni, inovativni učitelji, nastavnici i svi ostali dionici odgojno-obrazovnog sustava imaju mogućnost napredovati u zvanje mentora i savjetnika, što se na kraju zapravo i okruni promocijom i više plaćaju. Hvala. Onaj malo ne tako veseli dio posla, ali zasigurno potreban je i obavljanje stručno-pedagoškog nadzora i stručno-savjetodavni poslovi koje rade savjetnici u direktnom kontaktu sa školama i učiteljima i nastavnicima. I kao ovdje navedena kao zadnja točka, a zapravo je kontinuirani rad agencija, to je sudjelovanje u izradi i provedbi obrazovnih politika, u ovom slučaju sada u eksperimentalnoj fazi provedbe kurikularne reforme.
Ono što je zajedničko svim aktivnostima koje obavljaju više savjetnici agencije, to su zapravo da kroz sve ove aktivnosti mi odlazimo na nastavu, dakle odlazimo u škole i one obuhvaćaju opažanje neposrednog odgojno-obrazovnog rada učitelja i nastavnika, tijekom kojega se između ostaloga vezano za ovaj projekt na čijoj smo danas konferenciji, uočavaju i kompetencije učitelja, nastavnika i učenika, a tiču se konkretno čitanja kao vještine u cjelini. Dakle, pratimo metodologiju odabira tekstova koje poučavamo učenike, koje nastavnici poučavaju učenike i na kojima učenici uče, koje su to strategije poučavanja koje učitelji i nastavnici koriste, kakve su aktivnosti za učenike u aktivnostima prije čitanja i nakon čitanja za provjeru razumijevanja, te pratimo učeničke odgovore i njihova opažanja na pročitano. S obzirom na sve ovo što je Martina navela, mislim da je dosta lako povezati na neki način koji su možda bili naši izazovi, uključujući se prihvaćajući poziv kolegice Crnek, da se možda kao partneri aktivnije uključimo u ovaj projekt. Naprosto zato što sve ovo što mi radimo dotiče jednim velikim dijelom, dakle čitanje koje sve što smo do sad o tome čuli jest nešto što je jedna konstanta, ali s druge strane nešto što s obzirom na društvo i svijet u kojem živimo predstavlja možda jedan novi izazov o tome kako mu pristupati, na koji način ga poučavati i zašto možda sve ono što već imamo u sustavu, kada na neki način dotičemo mjerenje tih čitalačkih kompetencija naših učenika, zašto ti rezultati nisu kontinuirani, zašto nisu stalni, zašto se oni ne povećavaju onako kako bismo mi to htjeli, već na neki način osciliraju, mijenjaju se i na neki način od svih nas koji jesmo u sustavu, ali prije svega najveći izazov nekako imam za vas koji ste neposredno svakodnevno s djecom, na koji način to čitanje kanalizirati, posredovati prema današnjem učeniku. Tko su RSP čitatelji? Ovim putem se ispričavam, vidim da su svi na prezentacijama imali hrvatsku inačicu. Mi smo nekako, kako smo radili taj handbook for RSP readers, većinom na engleskom jeziku, dakle, ovaj RSP je zapravo akronim Reluctant, Struggling and Poor Readers, pa se evo, kao savjetnica za engleski, ispričavam što nije hrvatska inačica. Ovim putem zapravo htjela bih još jedan put ponoviti da ulaskom u ovaj projekt Agencije za odgoj i obrazovanje, učenici kojima smo se bavili, koji su bila ideja čime ćemo se baviti, dakle mi ne govorimo o učenicima sa specifičnim teškoćama u učenju, niti sa jezičnim poteškoćama. Dakle, govorimo o učenicima koji su tijekom svoga školovanja izgubili povjerenje u svoje čitalačke sposobnosti iz bilo kojega razloga. Možda dvije riječi o intervjuima. Jedna od projektnih aktivnosti koja je meni kao savjetnici za hrvatski bila izuzetno zanimljiva, dakle, bila je provedba intervjua u jednom broju škola koje su se, možemo sve staviti. Dakle, možda se ovako na prvu ruku ne čini jedna velika skupina djece, dakle učenika, srednjoškolaca i nastavnika, međutim bio je to jedan vrlo zanimljiv i zahtjevan susret. Naime, ja sam neposredno dakle odrađivala te intervjue u školama u Čakovcu i u Varaždinu. Kako sam odabrala baš te škole, zašto sam ih odabrala, dakle o tome smo i kolegica Crnek i ja razgovarale. Bila je to aktivnost koju su si sve partnerske škole provodile u jednom trenu naših projektnih aktivnosti. Tako je, dakle Jelena je isto odrađivala jedan dio toga. Ono što smo tijekom svih dosadašnjih izlaganja, što izravno, što neizravno čuli, to je da bismo mi trebali pratiti i osluškivati potrebe djece, konkretnih učenika s kojima svakodnevno radimo. Situaciju u srednjim školama što se tiče obveznog nastavnog plana i kurikuluma
programa, dakle jako dobro znamo i ne treba tu sad ništa posebno doticati. Ono što sam ja molila, dakle, da razgovaram sa heterogonom skupinom učenika u svakoj školi i da među njima bude jedno od dvoje učenika čitača, a da ostali budu nečitači. Naravno da je priprema nastavnika bila kako ćemo uopće doći do tih učenika, nisam naravno mogla razgovarati sa svima njima, dakle trebalo je odabrati nešto slično što je i kolegica Bozan i Cvjetanka govorila o tome na koji način su birali učenike za pravni, jel? Dakle, kako sada dakle, doći do onog nečitača koji će vrlo otvoreno razgovarati o tome zašto on sebe možda prepoznaje kao nečitača, kao nekoga koji je odustao, ko posrće i koji možda s tim čitanjem baš nije previše na ti. Moram priznati da, naravno, nastavnici koje sam odabrala nisu mi bili nepoznati, s njima već jako dugo radim i surađujem i prošli su dosta toga, dosta naših susreta koji su se ticali poticanja čitanja, kako onih tekstova koji su nam obvezni u našim programima, ali isto tako i na neki način ugrađivanja nekih drugih tekstova, nekih drugih strategija čitanja u redovni nastavni proces. Bili su to, dakle, kolegice vrlo osviještene za temu. Moram priznati da što se tiče samih učenika, oni su vrlo, vrlo otvoreno sa mnom kao nepoznatom osobom razgovarali o tome. Ti razgovori s njima u svakoj školi trajali su 3-4 sata, ovisno koliko su oni sami bili spremni. Naravno, bio je to strukturirani intervju prema pitanjima o kojima smo se ranije dogovorili. I moram priznati da bez obzira što mi razgovaramo o njima kao lošim, posrnulim ili neodlučnim čitateljima, oni su prije svega, rekla bih, vrlo, vrlo svjesni, odnosno već su naučili, ako tako smijem reći, nešto o čitanju. Dakle, oni su svi isticali, bez obzira na svoje iskustvo osobnog čitanja, da smatruju da je čitanje vrlo važno. Oni su vrlo jasno u tim intervjuima pozicionirali čitanje kao vještinu koja im je potrebna za svakodnevni život, da osjećaju da u pojedinim trenucima svog vlastitog obrazovanja bivaju neuspješni zato što njihovo čitanje nije dovoljno, nema dovoljno obilježja onog svega o čemu smo već nešto čuli. Prema tome, nekako mi se čini da svi ti srednjoškolci s kojima je proveden intervju su jedna vrlo osviještena populacija s kojom u čitanju apsolutno vrijedi možda progovarati i na drugačije načine. Naime, ja sam sve te intervjue zaključivala pitanjem jesu li oni ikada s ikim tijekom svog obrazovanja razgovarali ovako kao što su slično razgovarali sa mnom o čitanju, a svi kažemo da je to jako važno, da je potrebno. Nažalost ne. Dakle, nažalost ne. Dakle, razgovor o čitanju je nešto što se podrazumijeva. Naravno, bilo je u tim intervjuima i nekih alarmantnih mjesta, njih nije bilo previše, ali ja sam se nekako trudila pokušati zapisati i to. I na neki način imati uvijek pri svijesti kada radimo s učiteljima i nastavnicima, dakle, i ta iskustva. Dakle, odgojno-socijalno-komunikacijski, na koji način odašiljamo poruke o važnosti čitanja. Je li dovoljno reći da je neki tekst iznimno vrijedan za zajednicu, kako našu malu nacionalnu zajednicu, tako i za kontekst svjetske literature, književnosti ili određenih područja rada i ljudskog bavljenja. Je li dobro reći da je to važno ili možda put da na jedan drugačiji način posredujemo važnost teksta koji je pred nama. Dakle, meni se čini da u tom kontekstu, bez obzira hoćemo li mi nastaviti još neko vrijeme raditi po starim programima, hoćemo li ih promijeniti, hoćemo li u ovom ili onom postotku i omjeru unositi nove tekstove na ovaj ili onaj način, mislim da put do samoga teksta mora doživjeti određene promjene, naprosto zato što posredovanje na onaj način kako se to činilo prije 10-15 godina, a da ne idemo malo dalje u prošlost, apsolutno više, nažalost, ne daje one rezultate koje bismo mi svi zajednički htjeli.
Dakle, bez obzira što su oni ovdje istaknuli i sebe opisivali kao loše čitatelje, ono što naravno nije bio predmet ovoga projekta, međutim, meni i Martini u razmišljanju o podršci ovom projektu tijekom njegova održavanja, ali i kad on završi, kad projekt završi, bilo bi jako lijepo da taj projekt nastavi živjeti u čitavom nizu drugačijih aktivnosti koje na neki način ugrađujemo u redovni rad. Oni su svoje odustajanje i posrnuće u čitanju, ako tako smijem reći, locirali puno ranije. Dakle, većina učenika koji su sebe opisali kao lošim čitateljima, oni su taj problem stavili u vrijeme prelaska iz 4. u 5. razred osnovne škole. Dakle, njihovo odustajanje, posrnuće nije započelo u srednjoj školi. I meni Martini, dakle, to je bila jedna vrlo znakovita povratna informacija da ono što se nadamo da ćemo, dakle, što jesmo do sada pokušali raditi, u jednom malom segmentu nastaviti činiti i dalje, dakle, uključivati učitelje osnovnih škola, dakle, u ove teme o RSP čitateljima. Ono što je možda zanimljivo ovdje reći kad već govorimo o ovom inicijalnom, dakle, u intervjuima i upitnicima sa učenicima, kako ponekad u životu treba imati sreće, uspjeli smo doći, dakle, isti učenici uče, naravno, hrvatski i engleski jezik, radi se o gimnazijama u sjeverozapadnoj Hrvatskoj. Ono što smo uočili uspoređujući ocjene iz hrvatskog i engleskog jezika, gdje je čitanje kao vještina izuzetno zastupljena, da čini mi se gotovo nitko od učenika nije iz vještine čitanja na engleskom kao stranom jeziku imao manju ocjenu nego iz materinskog jezika. Nismo radili istraživanje, dakle, nije znanstveno dokazano, ali mislim da govori da se nešto u nastavi engleskog i hrvatskog događa kada učenici ostvaruju bolje rezultate na stranome nego na materinskom jeziku. U nekoliko navrata u razgovoru su spomenuli da su im i tekstovi na nastavi stranog jezika zanimljiviji, da se više mogu poistovjetiti s njima, da su im životniji, u krajnjem slučaju zanimljiviji i samim time motiviraniji su za unapređivanje, odnosno svoje vještine čitanja s razumijevanjem. To je ovako čisto što se tiče nas kao savjetnica za dvaju jezika, hrvatskog i engleskog, nama je to bilo zanimljivo i vjerujem da ćemo nastaviti na tom tragu uspoređivati što se to događa sa istim učenikom da iz dva jezika ostvaruje ne drastično, ali zapravo različite rezultate. S obzirom da je cilj ovoga projekta bilo izrada priručnika za RSP čitatelj, ispričavam se, mi smo kao savjetnici agencije nekako vidjeli našu ulogu u ovom projektu da damo prijedlog okvira dokumenta koji će proizaći iz cijelog projekta kako bi pomogao učiteljima i nastavnicima koji nisu imali sreću sudjelovati u njemu. S obzirom da tradicionalni pristup nastavi daje rezultate kakve danas vidimo, a osnovno obilježje mu je usmjerenost na sadržaj i ono što učenik mora pretpostavkama nastavnika i programa ostvariti, nekako se logično nametnula i u današnje vrijeme vrlo popularan taj kurikularni pristup, što apsolutno mislim da u ovom smislu i u slučaju ovakvih čitatelja je ostvariv i jedino logičan. Dakle, usmjerenost na ishode i postignuća učenika, što očekujemo da bi oni mogli, odnosno trebali znati nakon određenog vremenskog perioda. Zadaća nastavnika je, dakle, osmisliti aktivnosti koje će djelotvorno učenike voditi do željenog planiranog ishoda. S obzirom se projekt bavi srednjoškolskim učenicima i srednjoškolskim nastavnicima, to je možda zanimljivo za napomenuti za razliku od osnovnih škola, gdje govorimo o puno heterogenijim skupinama, jer su učenici osnovnih škola najčešće grupirani prema mjestu stanovanja, tako se i upisuju osnovne škole. U srednjim školama su razredni odjeli ipak homogeni, bilo da su to po interesima učenika, akademskom uspjehu koji su ostvarili ili bilo kojem drugom segmentu. Tako da je možda u tom slučaju srednjoškolske razine obrazovanja će biti i lakše utvrditi potrebe učenika u smislu čitanja i njihovih poteškoća, motivacije, kakve tekstove im ponuditi i na koji način, kojim strategijama s njima raditi.
Zadnja natuknica, dakle najvažnije obilježje nastave, mislim da to je čisto podsjetnik svima nama koji smo u nastavi, da bez kvalitetne pripreme nastavnika nema jasne svrhe nastavnog sata, nema kvalitetne nastave, samim time ni učenici neće ostvariti uspjeh koji očekujemo od njih. Jesi li ti možeš tako odgovoriti? Ne, možemo. Naša ideja ovog kurikularnog okvira je zapravo bila izrada nacionalnog dokumenta koji bi trebao dati okvir učiteljima i nastavnicima za izradu kurikuluma za potrebe njihovih učenika. Dakle, mi ne govorimo o jednom općem dokumentu koji će poput nastavnog programa biti djelotvoran za sve učenike u Republici Hrvatskoj, nego dakle za potrebe određene škole i odnosno određene zajednice. Ideja je sljedeća. Dakle, kada govorimo o kurikulumu za RSP čitatelje kao školskom dokumentu, od čega bi se to zapravo trebalo sastojati, kako bi trebalo doći do tog školskog dokumenta? Dakle, svaka škola i svaki nastavnik trebao bi procijeniti potrebe svojih RSP čitatelja, odnosno svojih učenika. Ideja je da se napravi na nacionalnoj razini jedan kurikularni okvir koji bi imao opće smjernice primjenjive za sve i uz pomoć priručnika koji će proizaći iz ovoga projekta. Te tri sastavnice nekako trebalo bi biti pomoć svim nastavnicima da osmisle takav program koji će pomoći njihovim učenicima da izađu iz te kategorije RSP čitatelja i zapravo ponovo zavole čitanje kao vještinu, ali i način nadogradnje samih sebe. Ti si tu htjela da se izmene ovako zabilaziš. Dakle, ono što naravno jest ovo za većinu vas nije neka posebna novost. Dakle, ja vjerujem da vi u svom svakodnevnom radu promišljajući o tome zašto učenici kada dolaze k vama u prvi razred srednje škole pokazuju dosta velike teškoće, u nekim školama više, u nekima manje, i kada imate na umu kako smo mi od početka pokušavali sagledavati ovu skupinu učenika, dakle ne kao djecu sa specifičnim teškoćama učenja i čitanja, nego kao učenike uobičajenih i kognitivnih i svih drugih sposobnosti i vještina, što se s njima događa i zašto oni dakle tijekom svoga obrazovanja do kraja srednje škole odustaju od čitanja. Ono što jest veliki posao i što jest veliki izazov, to je da nažalost mi moramo krenuti od toga da svaki puta iznova ipak analiziramo njihove potrebe. Ono što svi znamo iz poznate literature i što će vrlo često biti naglasak u različitim predavanjima odgoja i obrazovanja, to je da nama učenik treba biti u središtu svega. To je rečenica za koju nekako mi se čini da ju jako, jako puta ponovimo, izgovorimo ili kažemo u sebi. E sad, ako uistinu želimo na neki način učinkovito nešto raditi s tom rečenicom, nije dovoljno da samo mi na početku, dakle, kada upoznamo učenike, na neki način propitujemo, jel? Najčešće nekim upitnikom na početku prvog razreda, kako oni stoje s čitanjem, što su čitali, zašto nešto vole ili ne vole čitati. Dakle, ovo je nažalost posao koji je možda malo manje primamljiv od onih lijepih slajdova profesora Palea, gdje se mi svi nekako onako na prvu pronalazimo i počinjemo razmišljati o tome gdje smo mi u cijelom tom tehnološkom svijetu. Dakle, nažalost, ovo jest jednim dijelom rudarski posao. To je ono gdje mi uvijek iznova, razmišljajući o tome što na neki način želimo odrediti kao nekakve ishode, nekakva odgojno-obrazovna postignuća kada govorimo o vještini čitanja, želimo postići na ovaj ili na onaj način sa svojim učenicima. Ono što dodatno opterećuje naravno posao čitanja, to je da mi u sustavu imamo i čitav niz specifičnih skupina djece koji su ili dakle neizvorni govornici hrvatskog jezika na ovaj ili onaj način. Prema tome, vjerujem da čitav niz iskustava
i ono sve što smo do sad vidjeli da se učenicima na neki način sviđa, a tiče se dakle poticanja njihove vještine čitanja, sviđa se i učenicima koji vole čitati. Dakle, ono što se pokazuje u ovakvim projektima i jednim dijelom ono što smo vidjeli u opisu praških radionica, dakle, to je nešto što se sviđa svakom djetetu, bez obzira voli li on ili ne voli čitati. Prema tome, radići možda malo više na razmišljanju o tome tko jesu ti koji može iz bilo kojih razloga odustaju od čitanja, na neki način u stvari omogućimo i onima koji su jako dobri da još bolje napreduju i pronalaze sebe u samoj vještini čitanja. Ova pitanja, dakle, naravno, bila su pitanja koja smo se i nas dvije same postavili. Možda riječ dvije kako smo mi uopće došli do toga da zajedno, pokrivajući učitelje, nastavnike hrvatskog jezika i nastavnike engleskog jezika, počnemo razmišljati zajedno o svemu ovome. Ono što se meni nekako čini, a može to i Martina kasnije komentirati, mi u Hrvatskoj imamo jako, jako puno dobrih praksi poticanja čitanja. Tu svakako ne bih isključila i veliki trud i vrlo, vrlo dobre projekte koje Hrvatsko čitateljsko društvo, dakle, i uopće naši kolege knjižničari rade i trude se raditi, dakle, što u školskim, gradskim i narodnim knjižnicama. Jako, jako puno prakse koja nekako, čini mi se, u zadnje vrijeme pokušava i nekako dobiva nekakav nacionalni okvir, možda jednim dijelom, dakle, donošenjem nacionalne strategije poticanja čitanja kojim je na neki način rukovodilo Ministarstvo kulture, pa pritom, dakle, pozvalo i Ministarstvo znanosti i obrazovanja, i čini mi se nekako da cijeli taj naš kontekst čitanja dobiva jedan zamašnjak koji je dosta bitan da bi ove pojedinačne prakse, pa tako i ovaj projekt o kojem danas se trudimo nešto reći, na neki način dobio u stvari temelj da njegove ideje i sve ono što je on dotaknuo ili pokazao kao jako, jako dobar primjer prakse u radu s djecom, dobije jedan legitimitet na nacionalnoj razini. Ovo su dakle pitanja koja smo si mi postavljali i naravno koje si mora postavljati, dakle, svako onaj koji na neki način želi ono što on sam iznimno voli. Mislim da ovdje je nakupina svih nas u velikoj mjeri oni koji jako vole čitati i koji na neki način sa tim čitanjem u životu baš nisu imali prevelikih teškoća. Kako netko treba ili može poučiti nekoga nečemu čemu je on izvrstan, s čim nije imao posebnih problema tijekom svoga obrazovanja i tijekom svoga života, i poučiti ga, dakle, kako da on uz određen emotivni i socijalni odnos prema tom čitanju te nekim svojim odustajanjima ili posrnućima tijekom tog čitanja, dakle, ipak počne mijenjati vlastitu čitalačku praksu da bi bio možda uspješniji i bolji u školi ili da bi bolje i funkcionalnije, dakle, živio kasnije, dakle, na svom radnom mjestu kao roditelj, kao supatnik, pratitelj, bilo što nas zadesi tijekom života. Dakle, mislim da nema smisla čitati sva ta pitanja. Naravno, to su pitanja koja, ja vjerujem, da si na ovaj ili onaj način postavljate tijekom neposrednog rada sa djecom. Međutim, ono što bih još dodala ovdje, a nekako mi se čini prema vama koji danas sudjelujete na ovoj konferenciji, to je pristup čitanju koji se na neki način, baš kao i kod naših učenika, podrazumijeva i vezuje prije svega za učitelje, nastavnike hrvatskog jezika. Ono što na neki način se pokušava i imam osjećaj da se trudi s više strana, to je da sve ono što vezujemo uz čitanje, bilo to čitanje iz užitka, bilo to čitateljska vještina, kompetencija,
Bilo to čitalačka pismenost u onom najširem smislu kako pokazuju naši učenici kada sudjeluju u PISA testiranju ili u prvom istraživanju, dakle nešto ranije, dakle u četvrtom razredu, mora izaći iz okvira i svijesti toga da sve to jest na leđima učitelja nastavnika hrvatskog jezika. Dakle, naši učenici izloženi su tekstu na gotovo svim predmetima. Znate, kad vam kažem, pa čak i na tjelesno, jel? Dakle, izloženi su tekstu na svim predmetima i jako, jako važno da se što prije uspostavi jedna sinergija u obrazovnoj zajednici koja će tom čitanju pristupati sinergično. Dakle, ne samo čitanje, dakle, čitanje, ono čitanje o kojem mi govorimo najčešće, na koje prvo pomislimo, iz pozicije, naravno, onoga od čega se ne možemo dijeliti kao profesori hrvatskog jezika, dakle, to je to naše čitanje. Ali to nije jedino čitanje i ono je samo jedan i drago mi je, dakle, da STEM područje ne može živjeti bez tog i takvog čitanja, ja isto u to duboko vjerujem, međutim, to čitanje mora biti posvješteno od cijelog obrazovnog sustava. Doći do takvih, ne znam jesam li ti sad tu imala šta, dakle, dotaknut ćemo se naravno onoga što pokušavamo stručnim usavršavanjem, pa možemo dalje. Kako to uopće sada postaviti, dakle, u kontekst naše stvarnosti? Dakle, nažalost ili na sreću, ovakvi projekti su u svakom slučaju veliki, veliki vjetar u leđa, za osvješćivanje, za iskorake koje se sigurno mogu i u trenutnom stanju sustava kakav on sada jeste promijeniti, drugačije provoditi. Ono što i Martina i ja vidimo, to je naravno ono što mi možemo činiti kao savjetnici agencije, u svakom slučaju biti možda čvrši i jasniji oslonac, odnosno podrška s naglaskom upravo na ovu temu. Ono što je dodatno opterećenje, možda, ja ću reći sad nas dviju konkretno, to je jedna velika i široka lepeza konkretnih poslova kojima se mi kao javna ustanova moramo baviti. Jedan dio naših poslova koji ste vidjeli na početku, dakle, naprosto je upravno-pravno pitanje, jel? Dakle, ono što je nama naravno ovaj projekt donio, to je da i mi posvješćujemo na koji način usmjeravati, dakle, stručno usavršavanje za skupine učitelja i nastavnika, na kojem će upravo tema RSP čitatelja biti dominantna tema. I gdje će sigurno sve ono što će biti do kraja i završetka, dakle, ovoga projekta, jedan doprinos, dakle, cijeloj obrazovnoj zajednici koji se naravno može bez problema u većim ili manjim dijelovima uklapati, dakle, u redovni odgojno-obrazovni rad svakoga od nas. Ono što sada možemo i što, ono što ja znam, Martina može reći kako je to sa engleskim jezikom, veliki pomaci su se dogodili kod jednog dijela nastavnika, srednjoškolskih nastavnika koji naprosto htjeli ne htjeli, bili više ili manje osvješteni o RSP skupini čitatelja, naprosto gledajući učenike koji došavši u prvi razred imaju velikih teškoća sa čitanjem, naprosto redefiniraju svoje neposredne kurikule predmeta, mijenjaju svoje poučavanje, unose nove tekstove, puno više naglasaka daju na onome što je učeniku blisko, kreću od toga što on voli čitati, što ga zanima, a onda to koriste kao jedan sigurni put kako doći i do onih tekstova koji na neki način, naravno, jesu obveza koju nam je na neki način država propisala. Dakle, potaknuti intervjuima, potaknuti našim rezultatima, mnogim kavama i razgovorima na ovu temu, zapravo smo zajednički zaključili da ćemo organizirati modularno stručno usavršavanje za učitelje i nastavnike hrvatskog jezika i nastavnike engleskog jezika za koje smo zadužene, te smo 9. veljače i 29. ožujka organizirale dva stručne skupina za ovako jednu
heterogenu skupinu. Dakle, učitelji iz osnovnih škola, nastavnici srednjih škola istog predmeta, to je hrvatski jezik, te nastavnici engleskog jezika. Cilj tih stručnih skupova, ta dva modula, bilo je potaknuti učitelje i nastavnike na razmišljanje o učenicima. Dakle, njihovim navikama i vještinama čitanja, što znamo o zaprekama na koje nailaze, pogotovo imajući u vidu da najvjerojatnije učitelji i nastavnici jezika nisu sa ovom vještinom imali tolikih problema, pa možda i zaboravimo kako je našim učenicima, odnosno ne uzimamo u obzir da bi nekome nešto tako moglo stvarati problem, a ne govorimo o nerazumijevanju vokabulara ili bilo kojim drugim problemima koji se tiču konkretno stranog jezika. Koje su mogućnosti i potrebe oblikovanja jasnog cilja, odnosno ciljeva i ishoda za takve učenike? Naravno, osvrnuli smo se na projekt i na iskustva uključenih učitelja i nastavnika. Možda sad prilika da kažem na koji način smo ih. Dakle, razmišljajući o tome kako učitelja staviti u situaciju učenika, nema vam druge nego pronaći materijal koji će njemu biti jednako izazovan kao što je učenik u svaki naš tekst kojem ga izložimo. Pažljivim traženjem i razgovorom došli smo do teksta Matilda, ne znam znate li vam ste poznati sa tekstom Matilda Isaac Asimova, koji smo pronašli na slovenskom, hrvatskom i engleskom jeziku, dakle isti ulomak. Na početku samog skupa učiteljima i nastavnicima hrvatskog i engleskog podijelili smo tekstove na slovenskom jeziku te smo im dali pravu učiteljsku uputu, a to je imaš 5 minuta da pročitaš tekst, podcrtaj sve nepoznate riječi i onda ćemo kasnije o tome razgovarati. Znači, potpuno ista metodologija rada koju svi mi, koji smo nekad bili u nastavi sad, koji ste u nastavi primjenjujemo. Mogu vam reći da mislim da dosta ima sudionika tih skupova, da je to bilo iz moje perspektive izuzetno zanimljivo. Čini mi se da je bilo ono što bi Englezi rekli eye-opening, zapravo kad te staviš u situaciju da osjetiš kako je tvom učeniku koji ne razumije više od 50-60% teksta, kakve osjećaje u tebi stvara. Po meni izuzetno zanimljivo je bilo, nakon toga smo zaključke izvodili i razmišljali na koji način pristupati takvim učenicima. Dakle, potakla nas je na promišljanje o sadržaju poučavanja, metodama, strategijama i ishodima s obzirom na uočena obilježja RSP čitatelja. Dalo je, nadam se, učiteljima i nastavnica zamisliti o kvaliteti i vrsti tekstova kojima izlažu svoje učenike, kako iz hrvatskog, tako i iz engleskog jezika. Jesi li ti što se tiče skupova htjela? To je u redu, imamo sad što se razvijeti. E sad, tu smo dakle, pripremili što su na evaluaciji nakon održana oba stručna skupa. Ovo su zapravo misli, odnosno komentari učitelja i nastavnika koji su sudjelovali u tom stručnom usavršavanju. Dakle, razumijevanje problema iz osobnog RSP iskustva, osvješćivanje o tome što znači biti takav čitatelj, poučavanje istoga na različite načine, razgovori, jako puno razgovora. Dakle, potakli smo učitelje dvaju jezika da komuniciraju, jako puno razgovaraju, poticaj za osobni profesionalni razvoj, propitivanje svojih osobnih korištenih do sada metoda, tehnika i strategija kad se radi o odabiru tekstova i rada na tekstu sa učenicima, osvješćivanje o osobnoj ulozi i odgovornosti nastavničkoj tijekom poučavanja i RSP čitatelja. Da bi konkretizirala možda s nekoliko vrlo jasnih situacija što se dogodilo, dakle kada je trebalo pročitati tekst koji dakle, je slavenski jezik, dakle nije nama toliko nepoznat, dakle to jest negdje približno ono iskustvo koje ima učenik čitajući neki tekst na materinskom jeziku, ali koji mu je na nekim drugim razinama predstavlja određenu teškoću. Od same teme sadržaja motiviranosti za taj tekst i slično. Dakle, bilo je zanimljivo naravno vidjeti, naše namjere su to, ne moram reći i vjerujem da svi oni koji su sudjelovali na tim modulima nisu imali nikakvih dilema s tim. Dakle, nije bio cilj namjerno s nekim
minus predznakom proizvesti negativno iskustvo. Ali, nažalost, moralo se proizvesti. Dakle, cilj je bio, dakle, samo ući u cipele, dakle, nekoga koji je dobio tekst u kojem, dakle, se, bez obzira koliko mu je to materinski jezik, a većini učenika to tako jest, dakle, ne snalazi, ne može proći kroz njega, ne može doći do kraja, ne može u konačnici zaključiti da je pročitao nešto s razumijevanjem. Ono što je bilo vrlo zanimljivo, to je da smo zamolili kolege da zapišu, da nam kažu koliko su imali nepoznatih riječi i nismo ostali samo na tome, htjeli smo i zapisati. Dakle, prva osoba toliko, druga toliko, da uopće vidimo kako stojimo s tim. I onda kad smo došli tamo negdje do 7. i 8. osobe, ona se nasmijala i rekla, ma znate šta, mi vam sve dolažemo. Mi vam imamo puno više nepoznatih riječi. Nekako smo mi vidjeli da ćete vi zapisivati nepoznate riječi, pa smo mi onda smanjili te broj nepoznatih riječi. Dakle, ono što je bilo, dakle, uistinu i Martini i meni, ali i kolegama, dragocjeno iskustvo, to je da mi RSP učenike imamo u svojim razredima. Oni jednako tako moraju funkcionirati, ako smijem tako reći pojednostavljeno, i u dobrim i u lošim školskim situacijama. Bilo bi uistinu neozbiljno da kažem da u jako dobrim hrvatskim školama takvih učenika nema. Oni postoje i u našim gimnazijama, i u našim jako dobrim gimnazijama, baš kao što postoje i u nekim školama kojima možda sama vještina čitanja već u samom upisu u srednju školu nije bila vještina koja bi se na neki način očekivala upisom u prvi razred srednje škole i koja bi im omogućila onda obrazovanje u kojem im samo čitanje ne bi bila tolika prepreka. Ono što je jako važno, dakle, je imati svijest o tome da tih učenika ima u bilo kojoj školi, u bilo kojem razredu. E sad, na koji način ćemo dolaziti do njih, koliko ćemo sami biti spremni promijeniti neke stvari, ne zato da bismo popustili, ne zato da bi škola bila igrarija, ne zato da bismo na neki način banalizirali nešto što nam je jako važno, a nama u odgoju i obrazovanju je sve to jako važno i jako držimo do toga, nego naprosto zato da bismo prokrčili možda jedan sigurniji put za sve one koji, a nama se pokazalo tako u ovim intervjuima, imaju svijest da čitanje jako važno, ali, kao što je rekla i kolegica Crnjak u svojoj prezentaciji, nije u redu da na tom putu unutar čitanja ostaju sami i da na neki način ne osjećaju da imaju dovoljnu podršku sustava u poticanju i razvoju te osobne vještine koja im je neophodna za cijeli život. Naš zaključak je vrlo jednostavan, što se tiče Agencije za odgoj i obrazovanje, što se tiče nas dviju koje smo se ovako, možda ipak isto tako sa nekim upitnicima iznad glave upustili u ovaj projekt, razmišljajući što, koja je naša funkcija, što mi tu možemo pomoći učiteljima i nastavnicima, u svakom slučaju, dakle, nužni iskoraci, nužne promjene koje trebaju krenuti od nas osobno. Dakle, i mi, razmišljajući o tome kako bi trebao izgledati katalog naših promišljanja i nuđenja stručnih skupova u sljedećoj godini, u sljedeće 3 ili u sljedećih 5 godina, u svakom slučaju, jer ste čitatelje uzimamo vrlo, vrlo ozbiljno kao svoju važnu temu s kojom ćemo se na ovaj ili onaj način baviti i mislim da je ono što se dobro dogodilo razgovarati jer Englezi su Hrvatima, ako smijem tako reći, na tim skupovima otkrivali neke stvari koje mi zovemo drugačije ili razmišljamo o tome vrlo slično, drugačije to zovemo. Mislim da je jedan veliki potencijal između profesora koji poučavaju jezike, a onda možda malo snažnije i prema onima koji, dakle, poučavaju druge predmete. Hvala na pozornosti.